Naš današnji frazalni glagol je think about. Think je naš glagol, dok je about naš prijedlog. Think znači misliti, about o. Ovaj frazalni glagol je jednostavan, značenje se može zaključiti. Dakle, think about, razmisliti o nečemu. Inače, frazalni glagoli su najčešće sastavljeni od glagola i prijedloga, kao što vidite, od glagola i priloga i naravno od glagola priloga prijedloga ili glagola prijedloga priloga. I will think about it. Ja ću razmisliti o tome. Think about kao frazalni glagol u rečenici ima ulogu glagola iako je ovo zapravo fraza. I will think about it. Ja ću razmisliti o tome. Dakle, ono što je bitno za vas jeste da upamtite da think about znači razmisliti o nečemu.